Dok se danas seoski turizam u Lonjskom polju sve više razvija, sami početci nisu bili nimalo lagani. Što najbolje zna obitelj Ravlić koja je u avanturu bavljenja seoskim turizmom u Lonjskom polju krenula prije 14 godina. Tada su u taj pionirski pothvat krenuli Miroslav i Zlata Ravlić sa svojim sinovima Jakšom i Nikšom. Došli su u Muživovčicu sa za to vrijeme poprilično neuobičajenom idejom pokretanja seoskog turizma. Kad govorim u svoje ime, kad smo krenuli, ja baš nisam bio nešto prezadovoljan s obzirom da je to bilo vrijeme puberteta, a doći iz grada na selo gdje je prosjek otprilike 60-65 godina i ostaviti sve svoje prijatelje nije lako. Međutim, već nakon nekih godinu dana kako su prvi gosti počeli dolaziti, tako se i u meni počeo buditi neki osjećaj i privrženost ovom kraju. Sada se zaista ne mogu zamisliti nigdje drugdje, niti na nikom drugom poslu. Gosti imamo zaista sa svih strana, iz cijelog svijeta. Naravno, ne smijem zaboraviti naše domaće, oni su ipak, da velim, kičma našeg turizma i poslovanja. Puno školske djece, školskih grupa. Ako govorimo o tome koliko smo zadovoljni, uvijek može bolje. Međutim, svi smo svjesni kakve su posljednje dvije godine bile krizne. Progurali smo, vjerujemo da će ova biti bolja, pokazatelji jesu takvi. Prije dvije godine posle od roditelja preuzeo Jakša kojemu sada pomaže zaručnica Vedrana, a sve više i 12-godišnjeg čiji Brigita. Uloženo je jako puno. Novčano da li je vraćeno, ne bih rekao, ali moralno je. Što to znači? Pa to da sam osobno ja zadovoljan životom ovdje i ispunjava me ovaj posao, tako da sa voljom se ustajem i sretan liježem. Ravlići na svom gospodarstvu nude za svakoga ponešto. Od bogate gastronomske ponude domaćih proizvoda, jahanja, vožnje čamcem i biciklom, razgledavanje etnozbirke, kampiranje u Vošnjaku do boravka u 222 godine staroj drvenoj korablji. Najveća motivacija Jakše za bavljanje ovim poslom je listanje knjige gosti i čitanje njihovih dojmova. Oduševljeni su što našom tradicijom, što našom kulturnom baštinom, arhitekturom, gastronomijom, posebno našem ljubaznošću, jer općenito za Hrvate kažu da dočekaju nas miješani. Posebno možda bi istaknuo evo, Baku Yamamoto iz Japana, koja si je popila malo previše šljivovice kod nas, očito da nisu navikli, onaj njihov sake od riže je nešto slabiji, ali evo, nju bi izdvojio kao posebno simpatično. A za što bolji razvoj seoskog turizma osnovan je klaster turističkih zajednica Županija Središnje Hrvatske. Do sada se taj klaster sa svojom ponudom predstavi u Rimu i Beogradu, a slijedi pojavljivanje u Parizu. Posebno interesantna klaster u Središnje Hrvatske, upravo iz činjenice što pored talijanskih, francuski turisti sa svojih skoro 10% ostalih noćenja dolazaka na području Središnje Hrvatske zauzima i visoko treće mjesto među stranim turistima. Dosadašnja orijentacija Ministarstva turizma nije ni izbliza ono što smo mi očekivali nakon najava da će se orijentirati prema razvoju kontinentalnog turizma. Moram reći i to da smo potpuno nezadovoljni načinima razvoja ulaganja prema kontinentalnom turizmu. Vi znate da je Ministarstvo turizma doista otvorilo određene projekte vezano za Lonjsko polje, međutim moramo reći da smo očekivali puno više u razvoju te situacije, odnosno da će se puno više obratiti pažnja ne samo na pojedine projekte unutar tog ruralnog turizma i turizma na seoskom domaćinstvu, već da će se i cijela orijentacija kontinentalnog turizma i Ministarstvo turizma zapravo okrenuti prema forsiranju one grane koja u nekim drugim državama poput Mađarske, poput Austrije, poput Češke donosi čak i više novaca nego što donosi naš Jadran koji ima vrlo kratku sezonu. U posljednjih 6 godina Sisačko-moslavačka županija u turizam je uložila 12,5 milijuna kuna, od toga 7,5 milijuna bespovratnih potpora za 150 projekata. Treba reći da je prije 6 godina Sisačko-moslavačka županija u seoskom turizmu imala svega 9 kreveta, danas ih ima preko 100, sa odličnom tendencijom da već ove godine imamo
gotovo 200. Sisačko-moslavačka županija razvijeće zeleni turizam s glavnim turističkim središtima Lonjskim poljem i lječilištem Topusko. Osim toga, ulagaće se i u cikloturizam te lovstvo. Svakako da je lovni turizam, odnosno lovstvo, nešto što u našoj županiji je izuzetno dobro razvijeno. Ja ću vas podsjetiti da na području naše županije je ustanovljeno 66 lovišta, od toga 38 županijskih i 28 državnih lovišta, i da smo po površini pod lovištima, koji iznosi oko 430 tisuća hektara, druga županija iza Ličko-senjske županije. Cikloturizam kao selektivni oblik turizma u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, u posljednje vrijeme uzima sve više svoju popularnost i naravno iz toga i proizlazi naša obveza da budemo na tržištu i prisutni sa takvim oblikom turizma, te vas ovim putem naravno obavještavam da će se kroz nekakvih 15 dana početi izrada strategije cikloturizma Sisačko-moslavačke županije, s kojom ćemo onda u stvari dobiti sve one informacije kako na koji način umrežiti biciklističke rute u Sisačko-moslavačkoj županiji sa nacionalnim i naravno državnim, međunarodnim biciklističkim rutama, i na taj način cikloturistima olakšati i pojednostaviti obilazak naše županije, ali naravno i dati im na uvid svu onu postojeću turističku ponudu. Nama je drago da se i ostale instance uključuju i pripomažu nam u turizmu. Klaster turistički je osnovan, svaka inicijativa je dobro došla. Mislim da je udruživanje nas na terenu koji se bave tim poslom jedini način za uspjeh. Dalje je sve na nama. Potrudit ćemo se i ja vjerujem da ćemo uspjeti, da će to sve još bolje ići. A sisačko-moslavačke čelnice ističu kako je ta županija vodeća kontinentalna županija po broju dolazaka i noćenja gostiju. Tako u prva tri mjeseca ove godine bilježe rast broja dolazaka za 7, a broja noćenja za 19%.